Granatiranje gradova i sela u regiji Donbas mjesecima je svakodnevica. U takvim okolnostima do izražaja dolaze spasilačke ekipe koje neprestano pružaju pomoć civilnom stanovništvu. Ovo je jedan od treninga u pružanju prve pomoći koje organizuju lokalna i međunarodna udruženja u naseljima oblasti Donjeck. Cilj je obučiti volontere, što će uveliko olakšati posao medicinskim ekipama. Kako bismo razumjeli koji oblik obuke je potreban, učestvovali smo u više operacija spašavanja i evakuacije. Proveli smo sa ukrajinskim kolegama nekoliko sedmica da bismo odredili najbolje načine obuke. Da bismo vidjeli kako izgleda jedan dan volontera, krenuli smo s njima u akciju evakuacije iz ugroženog područja. Pružaju pomoć ovom bolesnom 70-godišnjaku koji živi u selu istočno od Konstantinivke u neposrednoj blizini prve linije fronta kod Bahmuta. Stariji i iznemogli ne mogu se samostalno kretati. Ostanak ovdje za njih bi značio sigurnu smrt. Ovo je veoma opasna zona, pa nekad stignemo prekasno, ali radimo sve što je u našoj moći. Ova porodica je uz pomoć vojske evakuisana iz ratne zone. Sada, na malo sigurnije mjestu, pomoć im pružaju volonteri. Posljednja intervencija za danas je posjeta starijem čovjeku. Nakon smrti supruge, koja se brinula o njemu, prepušten je sam sebi. Samo još rijetki odbijaju napustiti domove. Čini se da je evakuacija stanovnika iz gradova i naselja u blizini prve linije za sada najbolji način da se sačuvaju njihovi životi. Rat, kako kažu volonteri, ne pravi razliku između civila i vojnika i svi su na svoj način ugroženi. Stari i nemoćni, izmučene porodice, nekoliko bolesnih spašeni su u današnjoj akciji volontera. U jednom od prihvatnih centara čekaju prijevoz u bolnice i izbjegličke centre u dijelovima Ukrajine za koje smatraju da će biti sigurniji.